Katolici danas slave blagdan Cvjetnice. Njome započinje veliki ili sveti tjedan u kojemu se slave najveće tajne kršćanstva, Isusova muka, smrt, pokop i uskrsnuće. Zadnja nedjelja u nizu korizmenog slavlja liturgijskih obreda prije samog Uskrsa, vrijeme je kada se vjernici prisjećaju Isusova ulaska u Jeruzalem. Kada je on, kako izvješćuju evanđelja, pošao da izvrši dijelo našega spasenja, a bila je židovska pasha, kada su pobožni židovi uzlazili prema tradiciji na slavlje blagdana u Jeruzalem, tako je i on pošao sa svojim apostolima. A s druge strane, drugi dio današnjega bogoslužja, u središtu kojega je čitano ili pjevano izvješće o Isusovoj muci, zapravo u sebi donosi sve ono što veliki tjedan razlama, da tako kažemo, u pojedinim danima. I to počevši od velikog četvrtka pa do samog središta kršćanske vjere, Kristova uskrsnuća. Brojni vjernici blagoslovom maslinovih grančica i cvijeća pokazali su još jednom tko je za njih gospodin. Je to svoje gospodstvo pokazuje i u muci, i u smrti, i u uskrsnuću na poseban način. Zato mi i donoseći u svoje domove maslinovu grančicu obično je stavljamo kod križa. I ostaje cijelu godinu do sljedeće Cvjetnice. Dakle, time mi ispovjedamo ponajprije svoju vjeru u Krista kao našega spasitelja, našega otkupitelja. Dakle, ono što evo je onda i u središtu našega slavljenja cijeloga velikoga tjedna. Kakve su misli imali vjernici koji su, osim maslinovim grančicama, procesijom obilježili nedjelju muke gospodnje? Mir, ljubav. I blagostanje, lijepo blagostanje, mir, sreću, radost, blagostanje. Da. Evo, vi blagostanje imate. I mi imamo blagostanje, dvije unučice. Imamo peter unučadi male. Za mene znači život. Život bez Cvjetnice nema života. Mir svima u svijetu, da ne bude rata. Dan muke gospodnje, odnosno Cvjetnica, sve vjernike trebala bi potaknuti na duhovnu obnovu i pripremiti za dane koje dolaze, prije svega na sljedeću nedjelju i blagdan Uskrsa.